Ovo je čarobna živica. Kada ste ih zasadili? U ožujku prošle godine. I za to vrijeme su dostigli ovu visinu? Da, u prvoj godini moj je suprug orezao nekoliko puta po preporuci, ovu visinu je dostigao tek ove druge godine. A koja je bila njena primarna svrha, koja je bila ta funkcija čarobne živice zbog kojeg ste se odlučili da ćete je posaditi? S jedne strane, impozantno je, s druge strane, gusta živica služi kao zaklon i može se rezati, oblikovati i nadamo se da će biti lako za održavanje. Gdje ste čuli o čarobnoj živici? Dobili smo oglas putem interneta. A zašto ste je odabrali? Pa zato što nam se svidjelo, iako nije zimzelena. Stvarno je tako da se brzo razvija. Posadite i brzo dođete do željenih rezultata. Možete li nam reći nekoliko rečenica o sadnji i njezi biljke? Sadnja je bila jednostavna. Dobili smo savjet da je stavimo u dva reda, na izmjenice, tako da sama živica bude gusta. Puno smo je zalijevali. To je bila tajna. Može se reći da ste zadovoljni vlasnik čarobne živice. Da. Iako smo htjeli da se sve biljke ravnomjernije razvijaju, pa nam je malo čudno što nije svugdje iste visine. Nije toliko ujednačeno, ali vjerujemo da će jednom kada se orežu postati puno ujednačeniji. Biste li preporučili drugima? Da, već smo preporučili. Za kraj, kakvu poruku imate za buduće vlasnike čarobnih živica? Pa da ih treba njegovati, jer će biljka biti zahvalna i vrijedi uložiti. Na kraju nije bilo veliko ulaganje, ali je tako lijepo. Hvala vam na odgovorima. Čak bih probala jesti u živicu. Hvala vam.